Postoje trenuci kad je teško moliti, ali tad možete učiniti ovo, tražiti zagovor moćnog sveca Padre Pija. On sam je rekao da učinite ovo, te da će vam doći pomoći. Jedno poslije podneva, fratri su samostani čuli glazbu i pijanje zbora. Bili su začuđeni, jer u to doba dana nitko nije nastupao. Učili su se odgovor potražiti kod Padre Pija. Zatekli su ga u dubokoj moliti. On im je rekao, što je što se čudite, to su glasovi anđela koji odvode duše iz čistilišta u raj. Otac Alessio Parente također svjedoči. Kad bi Padre Pio ispovjedao, govorio je svojoj duhovnoj djeci da mu, ukoliko osobno ne mogu doći do njega, mu slobodno pošalju svog anđela čuvara, kako bi mogao pomoći. Jednog sam danas s njim sjedio na terasi i pitao ga za savjet. No on mi je rekao, ostavi me na miru, za ne vidiš da sam zauzet. Ali vidio sam na moli krunicu, pa sam se pitao, zašto si toliko zauzet? No on mi je rekao, zar ne vidiš anđele čuvare moje duhovne djece kako mi dolaze i odlaze? Odgovorio sam mu da ih ne vidim. Ali vjerujem, svakog dana govorite svojoj duhovnoj djeci da vam šalju anđele čuvare. Ovaj veliki svetac u svim zapisima spominjao je ulogu anđela čuvara. On je svojeg anđela čuvara i vidio, ali kao i demone koji su ga tlačili. Prema Padre Piju, naši anđeli čuvari su ti koji nas vole najviše poslije Boga i Marije. Te on je podsjećao da ne smijemo zaboraviti njihovu ulogu u našim životima. Pošaljite mu svog anđela čuvara. Budite uvjereni da će vam Padre Pio pomoći. Također on je govorio kako treba pozdravljati svog anđela čuvara svaki dan. Govori, anđel čuvar vas nikad ne ostavlja. On ti je najvjerniji prijatelj kojeg imaš. Časti ga. Zahvali mu na skrbi i pažnji. On je uvijek i dan i noć pored tebe. Nemoj ga vrijeđati sumnjajući u tu veliku istinu. Tako bi sumnjao i samog Isusa. Uzdigni misao tokom dana i prasom anđelu čuvaru. Često s ljubavlju. I tad ćeš vidjeti kako se tvoj anđel čuva raduje zbog tebe. I učinit će sve da gospodin i kraljica anđela umnože svoje milosti i blagoslove u tvoj duši. Govorio je da ga anđeli ne prestaju posjećivati. Uz pomoć anđela izvojevaj pobjedu nad podmuklim planovima đavla. Moj pratilac od djetinjstva nastoji umanjiti moje patnje koje mi nanose nečisti otpadnici, tako da mi nadahnjuje uvijek misli nadom.